Ne, ti uopšte ne izgledaš tako. Kudim ti se. Mnogo, mnogo, mnogo. Samo nastavi tako. Ne boli te. Ne boli me. Dobro, slušaj. Dobro, sinoć sam pohodala. Znači, uff. Ne, nego taj, da nisam gledala, ne mogu. Meni, ali sam... I rekao sam tri puta, ja, gdje je zloba, ja, gdje je zloba, svi se smijeli. Rekao sam, pa se pitaš što sam u psihičkom lože stanju, kako se oba ne spala sama.